Nakon 17 minuta kašnjenja s Osječkog željezničkog kolodvora je krenuo sezonski noćni vlak za Split. Iako je riječ o brzom vlaku, do odredišta mu treba 12 sati i 40 minuta. Mislim da je pretjerano dugo, ali ja sam bila jednom i rekla sam sad i nikad više, ali eto, sila vas natjera da morate još jednom, nema druge. Željeli bi mi da je put kraći, ali evo reću vam čisto radi usporedbe. U ovom vlaku smo pokušali složiti takvu ponudu. Znači, imamo vagon za spavanje, imamo vagon sa ležajima, naravno imamo vagon i sa sjedalima, imamo vagon restoran, nudi se ugostiteljska ponuda, pa se nadam da će se to duže vrijeme putovanja na neki način, evo, gdje će i tijekom noći, budući da se radi i noći, pa se to lakše na neki način prođe, putnici moći u nekakvom ugodnom druženju, vagon restoranu zabaviti, da na taj način će putovanje biti zanimljivo. Cijena je akcijska 160 kuna u jednom smjeru uz nadoplatu ako se koristi vagon s ležajevima. A osim iz grada na Dravi jučer je krenuo i vlak iz Vinkovaca. Tijekom sezone oba se spajaju u Zagrebu i zajedno dolaze u Split u 8 sati i 42 minute. Na ovaj način smo htjeli povezati svih 5 slavonskih županija, cijelu Slavoniju sa Dalmacijom, sa Jadranom i naravno potaknuti i ovom Europskom godinom mladih, gdje djeca, učenici isto tako imaju potpuno besplatan prijevoz i evo, pozivajući i djecu i roditelje da iskoriste ovu situaciju sa povoljnim cijenama da se putuje na Jadran. Ova linija će prometovati do 29. kolovoza od ponedjeljka do subote s polaskom u 20 sati, a postoji i vlak nedjeljom. Putnici iz Osijeka mogu i do Šibenika uz presjedanje u Perkoviću. Nakon i ove cestovne povezanosti koju smo neki dan obišli, odnosno završetka koridora 5C koji se treba dogoditi ove godine, evo još jedna lijepa vijest iz Osijeka i Osječko-baranjske županije, dakle istok Hrvatske i naša županija, grad Osijek, bit će povezani sa Dalmacijom, odnosno Splitom. U ovim ljetnim mjesecima je to jako dobro. Put malo dulje traje, no u narednom razdoblju se očekuju značajna ulaganja u željezničku infrastrukturu kako bi se ubrzali vlakovi u Hrvatskoj, kazao je zamjenik osječkog gradonačelnika Dragan Vulin. To je jedna od stvari za koje se zalažemo, dakle, i apeliramo prije svega na povezanost Osijeka sa Zagrebom. Dakle, ne samo u turističkoj sezoni, već zapravo tijekom cijele godine, što će olakšati brojnim ljudima koji što poslovno, što zbog obrazovanja, dakle studenti, putuju na toj relaciji da mogu naravno brže stići. Osijek i Split su inače zadnji put željezničkom linijom bez presjedanja bili povezani 90. godina prošlog stoljeća.